Uvjerenja nisu samo apstraktne stvari koje imaju psihički utjecaj na nas. Ona postoje u obliku misaonih obrazaca u našem fizičkom biću, ali ona nisu naše misli. Ona oblikuju sadržaj i strukturu naših misli. Uvjerenja i misli su vrlo stvarni elektrokemijski signali koji se emitiraju u našem cijelom tijelu. Oni utječu na svaki aspekt našeg bića, od faktora sreće do snage našeg imunološkog sustava, od našeg pogleda na život do slapova neurokemikalija, hormona, enzima i ukupne tjelesne kemije. Tako uvjerenja kao misli utječu ne samo na našu psihologiju, već i fiziologiju. Dr. Bruce Lipton poznati je američki molekularni biolog i istraživač, pionir epigenetike, koji je veći dio života posvetio proučavanju matičnih stanica. Upravo je zahvaljujući njima tvrdi i otkrio tajnu zdravlja i života. Znanost i medicina oduvijek su nas učili da je svatko od nas isključivo odraz vlastite DNA, odnosno gena. Iz toga proizlazi da smo potpuno nemoćni da bilo što mijenjamo, ali to je daleko od istine, kaže dr. Lipton. Dr. Lipton je u svojim istraživanjima uočio nešto jako zanimljivo. Na ljudske stanice snažno utječe okruženje, kao i naše misli i uvjerenja. U jednom od svojih brojnih istraživanja promatrao je ponašanje identičnih matičnih stanica u tri različita kemijska okruženja. Svaka od tih skupina matičnih stanica, iako su genetski identične, razvila su se u nešto drugo, ovisno o okruženju, pa su se tako u jednom okruženju matične stanice pretvorile u stanice kosti, u drugom su nastale masne stanice, a u trećem mišići. Doktor je zaključio da nisu geni ti koji odlučuju kako će se stanica razvijati i hoće li biti bolesna ili zdrava. Važno je okruženje. Naš organizam čini ogromna skupina od 30 trilijuna stanica koje rade u harmoniji. I na ponašanje svake te stanice naveliko utječu naš um i percepcija, odnosno doživljaj svijeta, kaže dr. Lipton. Naprimjer, ako svijet doživljavate kao prijateljsko mjesto, vaše stanice će primati takve signale koji će ih upućivati na otvaranje, rast i razvoj. No, ako isti taj svijet promatrate kao neprijateljsko mjesto u kojem se neprestano od nečega morate braniti i čuvati, vaše stanice će primati signale zatvaranja, pa će umjesto da obavljaju svoje uobičajene funkcije, one sada preuzeti novu ulogu. Branit će se od stresa i neprijatelja. Isto tako, dr. Lipton kaže da svaka stanica ima sve organe, kao što ih ima i ljudsko tijelo, pa tako njihove membrane imaju ulogu mozga. Preko tih membrana one primaju signale izvana, pa tako u skladu s vlastitom inteligencijom i mudrošću uključuju ili isključuju određene gene, što zatim utječe na vaše cjelokupno zdravlje. Mnogi danas žive neprestano pod stresom. Stres potiče lučenje hormona kortizola, koji skuplja vaše krvne žile. Tada se energija iz trbuha, koji je centar vaše vitalnosti, imuniteta i zdravlja, preusmjerava u udove koji dobivaju potpuni prioritet u situaciji bori se ili bježi. Budući da stanice pod stresom puno energije troše na obranu, više nema dovoljno energije za rad probavnog sistema, imunološkog sistema itd. Zbog toga
s vremenom organizam oslabi, pa se tako stvara pogodno tlo za razne poremećaje i bolesti. Dr. Lipton kaže, u smanjivanju stresa bi vam mogla pomoći spoznaja da ste besmrtni. Vi niste fizičko tijelo, nego duša, duh koji ga oživljava. Zamislite svoje tijelo kao TV prijemnik, a ono što ga pokreće je signal koji TV prima izvana. Jednom kada se vaš TV prijemnik pokvari, taj signal i dalje negdje postoji, ali će se emisija sada prikazivati na nekom novom TV prijemniku. Kada istinski shvatite da ste besmrtni, stres će se istopiti i izgubit ćete osjećaj straha, jer ćete znati da se zapravo i nemate čega bojati. Uvjerenja koja držimo u našem umu kreiraju biologiju i ponašanje našeg života. Da biste zaista promijenili vaš život, morate promijeniti svoj duboko podsvjesni sustav vjerovanja. Upravo u duboko podsvjesnom leži ključ zašto je učinak dobre volje i pozitivnog razmišljanja kratkog vijeka i neučinkovit kad je u pitanju životna promjena i ostvarivanje ciljeva. Kada postoji sukob između misli, najjače uvjerenje koje stvara te misli dugoročno će uvijek pobijediti. Međutim, jednom kada vaš podsvjesni um integrirate sa svojim svjesnim namjerama, sve se može promijeniti. Podsvjesni um ima drugačiju funkciju nego naš svjesni um. Razmišljanje koje je povezano s našim osobnim identitetom je naš svjesni um. On je uključen u logiku, rasuđivanje, pozitivno razmišljanje, donošenje odluka, te je mjesto s kojeg možemo izraziti svoju slobodnu volju. On je povezan s našim egom, koji je kao izraz opisan na razne načine u psihologiji. Ali općenito možemo reći da je to identitet za koji mi mislimo da jesmo i koji pokazujemo svijetu iz dana u dan na dosljednoj osnovi. Podsvjesni um je također različito opisan u psihologiji, ali je općenito poznato da je to baza naših programa, isprogramiranih akcija, reakcija i ponašanja. Dok svjesno možda osjećamo i mislimo da upravljamo kvalitetom, stanjem i smjerom našeg života, istina je da na podsvjesnoj razini jednostavno živimo obrasce i programe koje smo naučili od drugih tijekom djetinjstva i tijekom života. Većina nas se voli našaliti izrekom da što se stvari više mijenjaju, to više ostaju iste. No, generalno, to je istina u vezi podsvijesti. Vi možete promijeniti vaš svjesni um, ali dok također ne uvjerite i ne promijenite svoju podsvijest, ona će dominirati. Iz tog razloga svi poznajemo ljude koji čine iste pogreške, biraju iste emocionalne partnere i stalno ulaze u konflikte s autoritetima. Uvjerenje je program koji vodi naš podsvjesni um. I kao i kod računala, dok ga ne reprogramiramo s novim operativnim sustavom, stalno će izlaziti isti podaci na isti način, bez obzira koliko su se vanjske okolnosti promijenile. U biti, računalo je dobra analogija za većinu stvari o svjesnom i podsvjesnom umu, naročito u prikazivanju zašto podsvjesni um dominira. Naprimjer, svjesni i podsvjesni um može se usporediti s podatkovnim procesorima, od kojih je svaki u mogućnosti obraditi određenu količinu energije i informacija.
Zamislite da svaki ima određenu propusnost procesorske snage koja se može mjeriti bitovima u sekundi. Istraživanja su pokazala da svjesni um procesuira oko 40 bitova informacija u sekundi. Nasuprot tome, procesorska snaga podsvjesnog uma je nevjerojatnih 40 milijuna bitova informacija u sekundi. Podsvjesni um je milijun puta jači u obradi podataka od svjesnog uma. I tu dolazimo do pravog šoka. Koliki je postotak naših svakodnevnih misli, osjećaja i akcija koje dolaze svjesnim izborom u odnosu na one koje dolaze iz programa i ponašanja iz našeg podsvjesnog uma? Zapanjujuće, samo oko 5% naših akcija, misli i osjećaja proizlazi iz našeg svjesnog, logičnog, analitičkog uma. Drugih 95% određeno je programima u našem podsvjesnom umu. Gotovo sve ono što mislimo i radimo u životu pokreće se s razine uma kojeg mi nismo niti svjesni. Sada je lako shvatiti zašto se mnoge novogodišnje rezolucije ne ostvaruju. Ako imate svjesni cilj, primjerice izgubiti višak kilograma i unaprijediti fizičku kondiciju, a na podsvjesnoj razini imate uvjerenje da vježbanje zahtijeva puno muke i da je višak kila zaštita od emocionalne intimnosti, koji to ja mislite da će pobijediti u ovom sukobu? Vaš svjesni um sa 40 bitnim procesorom koji utječe na 5% ponašanja ili vaš podsvjesni um sa 40 milijuna bitnim procesorom koji drži kontrolu nad 95%? Mislimo da je odgovor i više nego jasan. No da ne biste krivo zaključili, podsvjesni um nije naš neprijatelj. Mnogo naših podsvjesnih uvjerenja i programa je bitno za naše blagostanje. Ne možemo svjesno razmišljati o nekoliko stvari u isto vrijeme, ali naš podsvjesni um neprestano prerađuje ogromne količine informacija koje nas čuvaju i čine nas zdravima. Svakodnevni primjer je prelaženje ceste. Ne razmišljamo previše o tome kako ćemo prijeći ulicu. A to je zato što naša podsvijest prati ogromne količine informacija koje će nam pomoći da to učinimo na siguran način. U idealnom svijetu svi bi bili svjesni svih svojih ponašanja, emocija i misli. Međutim, u ovako turbulentnom, modernom svijetu to jednostavno nije moguće. Naša oba uma, svjesni i podsvjesni, sposobni su za obradu nevjerojatne količine informacija, a većinu ne trebamo u datom trenutku. Pa trebamo se i zaštititi od nekih struja informacija kako nas ne bi zatrpale. Dakle, ono što nam je potrebno u sadašnjem trenutku ostaje nam svjesno, a ono što ne trebamo ovog trenutka uknjiženo je daleko u podsvijesti. Iako naš svjesni um može biti nevjerojatno kreativan, on također može biti nevjerojatno zahtjevan i zaposlen, i to je uz činjenicu da je svjesni um milijun puta slabiji u obradi podataka od podsvjesnog uma, još jedna poteškoća s kojom se suočavamo. On skače vrlo brzo s jedne misli na drugu, te ne može biti recept za neučinkovitost, odvraćanje pažnje i mnoge izgovore koji nas drže podalje od realizacije potencijala i ciljeva. Osim toga, navika u ovom slučaju može biti veliki problem. Većina od nas raste ugodno s ljudima koje vidimo i s kojima imamo iskustva na redovnoj osnovi, i tako naše interakcije postanu automatizam.
ponašanja i emocionalne reakcije ljudi oko nas postaju poznate i predvidljive, pa tako i naše. I oni i mi uglavnom vrtimo naše programe i uvjerenja i tako djelujemo nesvjesno. Ta poznatost i navika može nam učiniti život udobnim, bez previše iznenađenja. Ali to također može značiti da naš brak, prijateljstvo, posao i drugi odnosi pate od zanemarivanja i dosade. To može značiti da ponavljamo jednu te istu stvar, unatoč našim dobrim namjerama da napravimo drugačije. I to je razlog zašto je važno razumjeti da unatoč ogromnoj količini informacija koje podsvjesni um može procesuirati, naša podsvijest je poprilično jednostavna, funkcionira kao sustav poticaj-odgovor. Ono što je programirano, to izlazi na vidjelo. Vjerujem da ste nebrojeno puta imali iskustvo kada vas je netko onako zapalio, poput šibice, kada je netko rekao nešto što je kod vas stvorilo automatsku emocionalnu reakciju. Okidač nije ono što je osoba stvarno rekla, to je samo informacija. Okidač je naš doživljaj načina na koji je osoba to rekla, od tona glasa, govora tijela i izraza lica. Te neopipljivosti potiču podsvjesna sjećanja u nama, obično ona emocionalna, i automatski aktiviraju programe iz prošlosti. Zapamtite, mi vrtimo naše podsvjesne programe najmanje 95% vremena. U stvari, mi smo roboti, zarobljenici naših osobnih uvjerenja i stanja, a najveći dio mi ih čak ne ostvarimo. Slobodu možemo ostvariti tek kada se oslobodimo naših zastarjelih uvjerenja i zamijenimo ih onima koja će nam bolje služiti tko smo i kako želimo da naš život sada izgleda. Kako napraviti takav pomak? Postoji mnogo načina, raznolikih tehnika, no koji god sustav znanja odaberete, budite sigurni da ono područje koje istražujete, vještine koje učite i uvidi koje stječete su oni koji će vam pomoći otkriti vaše podsvjesne sustave vjerovanja, kako biste vidjeli koji su zastarjeli i samosabotirajući, reprogramirati ih s onima koji vas puno više podržavaju i koji će vam pomoći da u potpunosti integrirate vaše podsvjesne i svjesne programe. Ako to učinite, ne samo da ćete biti u mogućnosti održati, na primjer, svoje novogodišnje odluke, bilo kakve odluke, već ćete biti u mogućnosti slaviti ostvarenje svih vaših najvažnijih životnih odluka. Vaše misli snažno utječu na vaše stanice. Kao što su moćne vaše pozitivne misli, jednako su snažne i one negativne, a njihov se učinak naziva nocebo, suprotno od placebo. Naprimjer, ako vas netko uvjerava u to da ste bolesni i da ćete od te bolesti vrlo brzo umrijeti, i vi u to zaista povjerujete, to bi vam se zaista moglo i dogoditi. Više je zabilježenih slučajeva ljudi koji su umrli jer su ih liječnici i obitelj uvjerili da su teško bolesni, iako je autopsija poslije otkrila da uopće nisu bili smrtno bolesni. Isto tako, psiholozi kažu da je više od 70% naših misli negativno i uglavnom nepotrebno, stoga i nije nikakvo čudo što se na nas, da tako kažemo, lijepe bolesti. Stoga, dobro birajte misli koje ćete hraniti svojom pažnjom i mudro selektirajte u što ćete vjerovati. Svatko od nas je isprogramiran već do svoje 6. godine.
Do tada je naš mozak poput vrpce snimao okruženje, pa smo poput spužve upijali ponašanje roditelja i okoline, njihove stavove, loše i dobre obrasce, strahove, predrasude i slično. Kada vam se pojave negativne misli, zaustavite se i osvijestite se, savjetuje dr. Lipton. Ako su vam roditelji ili okolina neprestano ponavljali da je čovjek nemoćan ili da je život jako težak, govorite sami sebi i ponavljajte neku suprotnu, afirmativnu misao, i to iz dana u dan. Upornim ponavljanjem novih misli u koje pritom istinski vjerujete, izbrisat ćete stara uvjerenja i obrasce i zamijeniti ih nekim novim koji su za vas puno zdraviji. I tada će vaša podsvijest zaista raditi u vašu korist. Dr. Lipton naglašava da svatko od nas uvelike sam odlučuje o svom zdravlju. Svaki čovjek u svom organizmu ima veliki broj matičnih stanica koje imaju moć obnavljanja svakog organa ili tkiva. Dakle, naš organizam ima moć revitalizacije i samoobnavljanja. Ipak, kako to da neki lijekovi zaista djeluju? I zato postoji objašnjenje. Naime, svatko od nas u svom tijelu ima prirodni ekvivalent tom lijeku, kaže dr. Lipton. Ako u vašem organizmu postoje receptori za lijek, to samo znači da u vama već postoji prirodni lijek kojem su ti receptori namijenjeni, ali ga možda vaše tijelo u tom trenutku ne proizvodi. Prirodne lijekove u sebi možemo proizvesti promjenom stanja svoje svijesti. Dr. Lipton kaže: povjerujte dubinski u to da se možete izliječiti. I izliječit ćete se od bilo koje bolesti. Geni su pod vlašću čovjekove vjere. A vjera je moćna sila koja uklanja na svom putu sve prepreke. Vjeruj i primaj svoje čudo. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.